poštovane članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice. Dragi simpatizeri i prijatelji, srdačno vas pozdravljam. U ime Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Slavonskog Broda i moje osobno ime najsrdačnije pozdravljam predsjednika Hrvatske demokratske zajednice gospodina Tomislava Karamarka. Pozdravljam političkog tajnika i potpredsjednika Hrvatskog sabora gospodina Tomislava Čuljka. I poseban pozdrav međunarodnom tajniku Hrvatske demokratske zajednice gospodinu Miri Kovaču. Također pozdravljam i gospodina Kasana, gradonačelnika Lipika. Pozdravljam i sve članove predsjedništva stranke, predsjednike županijskih, gradskih i općinskih odbora, te predsjednike temeljnih ogranaka. Dozvolite mi još da kao domaćin pozdravim zastupnike u Hrvatskom saboru, dužnosnike regionalnih i lokalnih vlasti, koalicijske partnere, te poštovane predstavnike medija. Naravno, htio bih poželjeti svim našim gostima dobrodošlicu u grad Slavonski Brod. Nadam se da ćete se lijepo i ugodno provesti večeras ovdje s nama. Drage članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice, čestitam vam četvrt stoljeća stožerne stranke hrvatskog naroda. Čestitam vam 25 godina Hrvatske demokratske zajednice Brodsko-posavske županije. Svi mi ovdje znamo da je Hrvatska demokratska zajednica najjača hrvatska stranka već četvrt stoljeća. Zaista je jako puno razloga zašto je to tako. No večeras bih istaknuo po meni 3 najvažnija razloga zašto je Hrvatska demokratska zajednica bila i ostala najbolja hrvatska stranka. Prvi razlog je taj što je Hrvatska demokratska zajednica istinska, domoljubna, državotvorna stranka koja zaista brine o nacionalnim interesima hrvatskog naroda. Od samih svojih početaka okupila je hrvatski narod u jedinstvenoj želji da osnuje samostalnu, suverenu Republiku Hrvatsku. HDZ je počeo kao pokret Hrvata okupljen tim dugo stoljeća sanjanim snom, a to je Hrvatska domovina. Predvođeni prvim hrvatskim predsjednikom i prvim predsjednikom stranke doktorom Franjom Tuđmanom, uspjeli smo se izboriti za Hrvatsku državu. Nikada nije bilo dvojbe u kojem obliku želimo našu domovinu, a to znamo i sada. Drugi razlog je što djelovanje Hrvatske demokratske zajednice od samih početaka počiva na tradicionalnim hrvatskim vrijednostima. Demokracija, kršćanska tradicija i pravo pojedinca na dostojanstven život su vrijednosti koje zastupa naša stranka. U tim se vrijednostima hrvatski čovjek prepoznaje i slijediti te vrijednosti hrvatskom narodu je prirodno. To je tradicija koju nasljeđujemo i to je ono što ćemo prenijeti budućim naraštajima. I treći razlog zbog kojih je već 25 godina naša stranka najsnažnija hrvatska stranka u domovini i iseljeništvu je taj što ima čvrste temelje. Ti temelji nisu neke apstraktne ideje. Ti temelji su ljudi, domoljubni, pošteni, obični, marljivi i iskreni članovi Hrvatske demokratske zajednice. To su ljudi vođeni kroz život dvijema ljubavima, a to je ljubav prema čovjeku i ljubav prema domovini. Ta ljubav čini snagu HDZ-a i upravo zbog toga HDZ ima sjajnu budućnost. Svi naši usponi počivali su upravo na ovim vrijednostima, a svi naši padovi dogodili su se upravo kada su se pojedinci odmakli od ovih vrijednosti. Zato ću reći sljedeće: budimo pošteni, marljivi i iskreni, njegujmo demokršćanske vrijednosti, volimo čovjeka i domovinu i prateći te vrijednosti za 25 godina obilježavat ćemo još svečaniju zlatnu obljetnicu Hrvatske demokratske zajednice. To su ideali koji su nas usmjeravali u prošlosti, to su ideali koje slijedimo u sadašnjosti i koji će našoj stranci osigurati blistavu budućnost. Uvjeren sam da je upravo zbog ovih vrijednosti i ovih razloga u posljednjih 25 godina ostvarene brojne izborne pobjede. Pobjede na predsjedničkim, parlamentarnim i lokalnim izborima Hrvatsku su obojili u plavo.
A sad mi dopustite da budem blago neskroman i da istaknem uspjehe Brođana i Brodsko-posavske županije i naše stranke. Sve naše izborne pobjede pokazuju kako je Hrvatska demokratska zajednica najjača stranka u gradu Slavonskom Brodu i županiji. Kao predsjednik gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Slavonskog Broda moram reći da sam iznimno ponosan na naš stranački rad i uspjeh i recimo, na primjer, činjenicu da su Brođani na predsjedničkim izborima sa preko 15.000 glasova izabrali gospođu Kolindu Grabar-Kitarović za prvu predsjednicu Republike Hrvatske. S time smo ponovo dokazali da je već 4 stoljeća Hrvatska demokratska zajednica najjača i najsnažnija stranka u gradu Slavonskom Brodu i potvrdili naše mjesto među prepoznatim i najsnažnijim utvrdama naše stranke u Republici Hrvatskoj. To mjesto i tu prepoznatljivost naši politički oponenti prepoznaju i podrazumijevaju već naše uspjehe, ali zbog toga mi si ne smijemo dopustiti opuštanje. Ako nastavimo ovim smjerom, na pravim stranačkim temeljima, vjerujući u hrvatskog čovjeka, siguran sam da će naša stranka na sljedećim parlamentarnim izborima preuzeti odgovornost vođenja ove države. Zato imamo razloga biti optimisti, vjerujmo u sebe i idemo po nove pobjede. Hvala lijepa.